Bajka, Peća i vuk. Muziku je napisao Sergej Prokofjev. Svaki instrument predstavlja nešto u ovoj muzičkoj bajci. Ovo je, na primjer, patka koju zvukom glumi oboa. I kad god je čujete u orkestru, znači patka je u akciji. Pogodite koju životinju oslikava instrument flauta. Ptičicu. Tako je, a klarinet predstavlja mačku. Kada se u priči pojavi deda, onda čujete zvuk fagota. Sa njim nema šale. A sivi vuk ima temu u 3 francuske horne. Evo ga, dolazi. Pera, zvaćemo ga Peća, da ne pomislite da sam to ja, predstavljen je vedrom muzikom gudača koji zvuče ovako. E sad pazite. Kada se začuju pucnji pušaka lovaca, onda sviraju timpani. Priča počinje jednog jutra kada je Peća izašao iz dvorišta kuće i pošao preko zelenih livada. Iz krošnje jednog drveta sreo je pticu, prijateljicu, koja ga je radosno pozdravila. Ptica je krenula sa Pećom, lepršajući iznad njegove glave. Ali Peća nije primetio da nije zatvorio kapiju kad je krenuo, pa je za njim pošao i patak. Gegajući se uskočio u jezerce da se malo okupa. kada je videla patka, ptice slete na travu pored njega i reče: "Ha, kakva si ti to ptica kad ne možeš da letiš?" "Ha, a kakva si mi ti to ptica kad ne možeš da plivaš?" odgovori patak i zaroni pod vodu. Tako su se svađali. Patak je plivao, a ptica je skakutala po obali i lepršala iznad vode. Iznenada nešto je Peći privuklo pažnju. Video je mačku koja se šunjala kroz travu. Mačor je pomislio: "Ptica je zauzeta svađom sa patkom, lako ću je zgrabiti." I tako se mačor nečujno prišunjao na svojim mekim šapama. "Pazi!" viknu Peća i ptičica u zadnji čas odleprša na visoko drvo. I patak je ljutito gaknuo na mačora. Ali sa bezbedne udaljenosti, iz vode. Mačor je šetao oko drveta i mislio: "Vredi li da se ja penjem na drvo? Dok se ja popnem, ptica će odleteti." U tom času pojavio se i Pećin deda hodajući sa štapom. Deda je bio ljut na Peću što je izašao iz dvorišta i krenuo ka šumi. "Opasno je tamo. Šta bi radio kad bi ti došao vuk iz te mračne šume?" Ali Peća nije obraćao pažnju na dedu i rekao mu je da se hrabri momci ne plaše vukova. Deda je zaključao kapiju dvorišta, uhvatio Peću za ruku i poveo ga kući. I samo što su otišli, pojavi se iz šume veliki sivi vuk. Za trenoka, mačor skoči na drvo i pope se na visoku granu. A pata gaknu i istrča iz jezera koliko ga noge nose. Ali koliko god je trčao, Vuk je bio brži i nije mogao pobeći. Bio je sve bliže i bliže. Iščepao ga! I u jednom zalogaju ga progutao. Za to vreme, mačor je sedeo na jednoj visokoj grani. A ptičica je sedela na drugoj grani drveta, ali ne preblizu mačoru. A Vuk je šetao okolo drveta, gledajući ih gladnim pogledom. A Peća je sve to vreme stajao iz ograde i posmatrao šta se dešava. Otrčao je u kuću da uzme dugačak konopac i popeo se na vrh zida preko koga je mogao da dohvati jednu granu drveta i popeo se na nju. Onda je rekao ptici, sleti dole i lepršaj oko Vuka. A, ako me dohvati? Neće, leti brzo i nemoj blizu. Ptica je letela tako blizu da mu je i glavu dodirivala krilima. Što je Vuka razbesnelo mnogo. Čepat ću te! Nećeš! U međuvremenu, Peća je napravio omču i pažljivo je spustio dole. Snažno je povukao uže i omče Vuku uhvatila rep. Vuk se otimo i skakao na sve strane kako bi se oslobodio užeta. Pokidaću sve, jači sam ja od vas. Ali Peća je drugi kraj užeta zavezao za drvo. Vuk je skakao i konop se sve čvršće stezao oko njegovog repa. U tom času neki lovci su izlazili iz šume. Pratili su tragove Vuka i kada su vidjeli Vuka izvedeše puške i zapucaše. Tada začuše Peću kako dovikuje sa drveta. Ne pucajte, ne pucajte! Ptičice i ja smo već uhvatili Vuka! Pomozite nam samo da ga odnesemo u zoološki vrt! Tako, zamislite pobjedničku povorku koja ide u zoološki vrt. Peća je hrabro marširao na čelu kolone. Lovci su nosili Vuka pozadi. Iza njih je koračao i ljuti deda zajedno s mačorom. Deda je gunđao. A šta da Peća nije uhvatio Vuka? Šta bi bilo? Iznad cele povorke letela je ptičica bez koje ne bi uhvatili Vuka. Jel' tako? Naravno. Pogledajte ljudi, šta smo nas dvoje ulovili. Celog Vuka. Ali ako slušate pažljivo, čućete i patka kako se čuje iz Vukovog stomaka. Jer Vuk ga je u brzini progutao, živog.